Kad netko spomene München, većina odmah pomisli na Oktoberfest, pivo i Bayern München, ali ovaj grad je puno više od toga. München je jedan od najbogatijih i najuređenijih gradova Europe. Grad u kojem se njemačka disciplina sudara s bavarskim opuštenim načinom života. U njemu danas živi više od 1,5 milijuna ljudi, a među njima i 10.000 ljudi s Balkana, koji su ovdje pronašli posao, sigurnost i novi početak. Ipak, München nije grad koji te osvaja odmah. On polako ulazi pod kožu. Ovo je grad u kojem gotovo sve funkcionira. Vlakovi kasne manje nego u ostatku Njemačke. Ulice su čiste, kriminal je nizak, a prosječne plaće među najvećima u državi. München je sjedište velikih kompanija poput BMW-a, Siemensa i Allianz osiguranja. Zbog toga ovdje dolaze stručnjaci iz cijelog svijeta, ali ta kvaliteta života ima i svoju cijenu. München je godinama među najskupljim gradovima Europe za život. Stanarine su ogromne, a pronaći normalan stan postalo je gotovo nemoguća misija. Mnogi ljudi s dobrim plaćama dijele stanove ili svakodnevno putuju iz udaljenih mjesta jer si centar grada jednostavno ne mogu priuštiti. Ipak, unatoč tome, ljudi i dalje dolaze. Zašto? Jer München nudi osjećaj sigurnosti i stabilnosti koji je danas rijedak. Jedna od najluđih stvari u Münchenu nalazi se usred grada. Na rijeci Eisbach ljudi surfaju tijekom cijele godine. Da, surfaju u centru grada, čak i po zimi. To je postalo jedan od simbola Münchena. A odmah, nekoliko minuta dalje, nalazi se Englischer Garten, jedan od najvećih gradskih parkova na svijetu. Veći je čak i od Central Parka u New Yorku. Tamo ljudi roštiljaju, sunčaju se, voze bicikle i jednostavno uživaju u životu. Bavarska kultura i dalje je vrlo jaka. Tradicionalne nošnje, pivnice i lokalni običaji nisu samo turistička predstava. Ljudi ovdje zaista žive taj identitet. München godišnje popije milijune litara piva, a Oktoberfest posjeti više od 6 milijuna ljudi iz cijelog svijeta. Ali zanimljivo je da mnogi lokalci tijekom Oktoberfesta zapravo bježe iz grada zbog gužve i ludila koje tada nastane. Naravno, nemoguće je pričati o Münchenu bez Bayerna. Za mnoge ljude Bayern München nije samo nogometni klub, to je dio identiteta grada. Allianz Arena postala je jedna od najprepoznatljivijih sportskih građevina Europe. Na dane utakmica cijeli grad doslovno promijeni ritam. Još jedna velika prednost Münchena je njegova lokacija. Za manje od sat vremena možeš biti na Alpama. Ljudi ovdje vikendom odlaze skijati, planinariti ili na jezera poput Tegernseja i Starnbergersea. To je luksuz koji malo koji veliki europski grad ima. München možda nije najluđi grad Europe, nije ni najjeftiniji, ali mnogi će reći da je jedan od najboljih gradova za život. Grad u kojem se može dobro zaraditi, mirno živjeti i istovremeno imati prirodu doslovno na dohvat ruke. I možda upravo zato toliko ljudi, nakon što jednom dođu ovdje, više nikada ne ode.